Bok. Ovo će biti nešto vrlo kratko, pa vas za početak molim da se predstavite. Znači, Filip Smokvina. Marin Novak. Goatfish. Koliko dugo Goatfish postoji i kako ste se uopće okupili? Okupili smo se prije godinu dana kad smo počeli svirati pod drugim imenom sa cijelim bendom, ali onda smo s njima prekinuli odnose, pa smo sad ostali smo samo nas dvojice. I vrsta glazbe? Fusion rock. To što ja god. A ne znamo šta je, pa onda... U svakom slučaju čućete. Čovjek pruži ruku i njemu, s njima ćete se družiti u tom Belgiji.